Na Ilindan svi putavi vode u stolac. Crkveno dvorište bude puno vjernika. Oni raseljeni diljem svijeta svoje godišnje odmore planiraju baš na ovaj dan kako bi sudjelovali na svetoj misi i zajednički proslavili svetog Iliju proroka u svom rodnom zavičaju. Ja sam rođena u Stocu, u Njemačkoj smo i došli smo ovamo da se zagovaramo svetom Iliji i na ispovjed svetom misu. Došli smo mi iz Njemačke, tata, mama, ja, David i Mija. Došli smo na misu mi i da se pomolimo dragom Bogu. Što vam znači ovaj dan? Pa sve u životu. Zaštitnik župe, zaštitnik grada, svet Ilija. Puno nas znači. Mi smo starosjedioci. Drago mi je da sam ovdje i često dolazim na misu i tako. Pa to je naš veliki svetac, prorok i drago mi je da sam ovdje, mada nisam odavdje. I odlučio sam se doći prvi puta zapravo jer ne dolazim iz ove župe i općine. Program obilježavanja Dana općine Stolac i patrona župe ove godine je nešto skromniji zbog pandemije koronavirusa. Sveli smo na, ja bih rekao, na onaj najmanje moguće okupljanja i isto tako ove godine nismo mogli sve naše drage goste pozvati za svečanu sjednicu imajući u vidu da ipak ovaj virus je među nama i moramo se paziti, moramo biti odgovorni. Međutim, imajući u vidu da i ova će situacija proći, ja se nadam da idući godina će biti u boljim uvjetima i u boljem svjetlu obilježavanje Dana općine i patrona župe. Sklonili smo sve ove rekreativne, društvene, folklorne, pjevačke točke, sve smo to pomalo sklonili jer poštivamo odredbe civilnih stožera. Tako da smo ostali na crkvenim programima i hvala Bogu to lijepo ide. Za današnji dan vjernici su se duhovno pripremali kroz trodnevnicu u župnoj crkvi u Stocu. Svet Ilija prorok, on je zaštitnik čitave Bosne i Hercegovine, Đakovačko-osječke biskupije, mnogih biskupija u svijetu, tako je zaštitnik i naše župe Stolac. Naši su ga predjedovi davno izabrali, danas nam isto slavlje predvodi naš generalni vikar iz Mostara, don Željko Majić. Don Željko Majić u svojoj propovjedi govorio je o liku i dijelu svetog Ilije proroka. Naglasio je kako je ovaj svetac djelovao u teškim vremenima kada se Izraelsko kraljevstvo podijelilo na sjeverni i južni dio. Svet Ilija djelovao je u sjevernom dijelu na kojem su se osobito štovali poganski bogovi. Posebno o kraljevni Feničanki Izabeli koja je dala pobiti sve proroke Jahvine i dovela je svojih 450 proroka, odnosno Baalovih svećenika. Ostao je sam Ilija, koji je žestoko revnovao za dom gospodnji, koji je žestoko bio, žestoki boj bio protiv krivovjerja. I nastupao u onomu što i njegov ime samo kaže, da je Jahve njegov Bog. I nakon 3 stoljeća čovjekov odnos prema Bogu drugome i prema sebi nije se promijenio, kazao je don Željko. Imamo neke tehničke promjene, ali čovjek i dalje ostaje u sebi tvrd i u prihvaćanju prave istine, odnosno popustljiv prema raznim zavodnicima. Danas ćemo u svetog Iliju da bude obrnuto, da budemo tvrdi, tvrdi prema zavadnicima, a dakako okrenuti prema Bogu. S porukom okrenuti se prema Bogu i slijediti svetog Iliju kao uzora u vjeri, obilježen je njegov dan u gradu na Bregavi. Svetoj misi prethodilo je polaganje vijenaca kod spomen obilježja poginulim braniteljima HVO-a, te kasnije procesija iz crkve do kipa na trgu svetog Ilije proroka.